Mještani negoduju zbog uništavanja lokalnog puta, ali i zagađenja rijeke i zemljišta u blizini rudnika. Pismeno su, kažu, upozorili nadležne od federacije preko kantona do općine. Kamioni koji vrši transport uglja kroz naseljeno mjesto Brezove Dane do Misa, Mladoševca, voze, znači, samo uglja nosi u masu 25 tona. Znači, ukupna masa koja je policija vagla, njihar dole na vagi, 48 tona. Dozvoljena ukupna težina vozila na ovom lokalnom putu je 15 tona. Taj put jako značaja za nas sviju. On to taru samo tako. Podržavam ove komšije, Bošnjake i Hrvate koji na isti put gravitiraju kao i ja. Ja sam rođen u tom selu gdje je eksploatacija rudnika. Nisam zadovoljan kad vidim ovu rijeku kako samo protječe muljava i nikakva. Predstavnici rudnika danas su u Maglaju razgovarali s općinskim čelnicima. Među okupljene građane nisu htjeli, a nisu bili voljni ni za davanje izjava. Obećali su odmah pristupiti proširenju puta. Obećanje imamo od BBM-a da bi tek u idućoj godini oni ušli u fazu zatvorenog sustava, takozvani Parnabi sustav, koji je potpuno zatvoren, koji prima dakle vodu prirodnu, kako prima tako bi trebao i vraćati u rijeku. Sutra će lokalne vlasti ponovo razgovarati s nezadovoljnim građanima. Za to vrijeme postrojenja u rudniku stoje.